Bože, u pomoćni peteci, gospodine, pohiti da mi pomogneš. Slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bijaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova, amen. Svetac, što danas slavimo ga smirno, Upravnik biješe, razboriti Otac, a sada slavan kraljuje sa Kristom, zauvijek blažen. Narodu Božjem služio je vjerno, dajući primjer svetosti i žara, trude se uvijek omiljeti Bogu, čistim životom. Zagovor njegov kod tebe, o Bože, nek nam grešnim izmoli tu milost, da grijeh nam prostiš, radost nam podariš u nebo dući. Jedinom Bogu pohvala i dika, na nebu slava vjekovječna hvala, što mudro svijetom zakonima svojim zauvijek vlada. Amen tebe gospodine vruće zazijom i zorom glas mi već čuješ. Čuj gospodine riječi moje, jeca je moje osluhni, osvrni se na glas mog prizivanja, o kralju moj i Bože moj, jer tebe vruće zazivam. Gospodine, zorom glas mi već čuješ, zorom ti već lijem molitve u nadi čekajuć, jer ti nisi Bog kom je nepravda mila, zlobniku nema boravka s tobom. Opak i ne mogu opstati pred tvojim pogledom. Mrziš sve koji čine bezakonje i uništavaš lažljivce. Krvopija i varalica gospodinu se gadi. A ja ću po velikoj dobroti tvojoj unići u dom tvoj. Pašću ničice pred svetim domom tvojim, gospodine prepun poštovanja. U me pravdi vodi, poradi mojih dušmana. Svoj put mi poravnaj pred očima u njihovim ustima iskrenosti nema, srce im je puno zloće, grob otvoren grlo je njihovo, jezikom svojim laskaju. Nek se raduju svi što se utječu tebi, neka kliču sve do vijeka, štiti ih i nek se vesele u tebi, koji ljube ime tvoje, jer pravednika gospodine ti blagosivljaš, dobrotom ga svojom ko štitom zaklanjaš. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen. Tebe, gospodine, vruće zazijom i zorom glas mi već čuješ. Hvalimo Tvoje dično ime, gospodine. Blagoslovim da si, gospodine, Bože našeg oca Izrela, od vijeka do vijeka. Tvoja je, gospodine, veličina, sila, slava, sjaj i veličanstvo, jer je Tvoje sve što je na nebu i na zemlji tvoje gospodine kraljestvo i ti si uzvišen povr svega, poglavar svega. O tebe je bogatstvo i slava, ti vladaš nad svim, u tvoje ruci sila i moć, u tvoje vlasti da učiniš velikim i jakim sve. I slavimo te Bože naš i hvalimo tvoje dično ime, slava Ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaše na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke Amen. Hvalimo Tvoje dično ime, Gospodine. Poklonite se Gospodinu u svetištu njegovu. Prinesite Gospodinu sinovi Boži. Prinesite Gospodinu slavu i moć. Prinesite Gospodinu slavu njegova imena. Poklonite se Gospodinu u svetištu njegovu. Čuj, Gospodin nad vodama. Gospodin nad vodama silnim. Čuj, Gospodinu sili gospodin u veličanstvu, čuj, gospodin lomi cedre, gospodin lomi cedre libanske, i liban skakuće poput eleta, a sirion kao mlado bivolče. Čuj, gospodin sipa munje, gospodin sipa munje ognjene. Čuj, gospodin potresa pustinjom, gospodin potresa pustinjom kadeškom. Čuj, od straha se mlade košute prerano se mlade kočute šumske. Čuj, Bog veličanstveni zagrm je, a u hramu njegovu svi kliknuše slava. Gospodin nad vodama stoluje, stoluje gospodin kralj dovijeka. Gospodin narodu svom daje jakost, gospodin narod svoj mirom blagosivlje. Slava ocu i sinu i duhu svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda i u vijeke vijekova. Amen poklonite se gospodinu svetištu njegovu. Kratko čitanje iz poslanice Hebrejima. spomnite se svojih glavara koji su vam navješćivali riječ Božju, promatrajući kraj njihova života, nasjedujte njihovu vjeru. Isus Krist jučer i danas isti je i uvijek je. Ne dajte se zanijeti različitim tuđim naucima. Na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio – na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio. Ni danju ni noću ne smiju zašutjeti da tvoje ime obznanjuju. Stražare sam postavio. Slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu. Na zidine tvoje Jeruzaleme stražare sam postavio. Nećete govoriti vi, nego će duh oca vašega govoriti preko vas. Blagoslovljen gospodin, Bog Izrelov, što pohodi i otkupi narod svoj, podiže nam snagu spasenja u domu Davida sluge svojega, kao što obeća na usta svetih proroka svojih odvika, spasiti nas od neprijatelja naši i od ruke sviju koji nas mrze, iskazati dobrotu ocima našim i sjetiti se saveza svetoga svojega, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da će nam dati te mu izbavljeni iz ruku neprijatelja, služimo bez straha, u svetosti i pravednosti pred njim, u sve dane svoje. A ti, dijete prorok će se svevišnjega zvati, jer ćeš ići pred gospodinom, da mu pripraviš putove, da pružiš spoznaju spasenja narodu njegovu, po otpuštenju grijeha njihovih, darom premilosrednog srca, Boga našega, po kojem će nas pohoditi mlado sunce svisine, da obasja one što sjede u tmini i sjeni smrtnoj, da upravi noge naše na put mira, slava ocu i Sinu i Duhu Svetomu, kako bi jaša na početku, tako i sada i vazda, i u vijeke vijekova, amen. Nećete govoriti vi, nego će duh oca vašega govoriti preko vas. Hvalu iskažimo Kristu dobrom pastiru, koji je za ovce svoje položio život i ustavno ga zamolimo. Upravljaj, gospodine narod svoj. Kriste, ti si u svetim svećenicima očitovao milosrđe i ljubav, ne prestane nikada po njima i na nama svoje milosrđe očitovati. Upravljaj gospodine narod svoj. Ti službu pastira naših duša nastavljaš preko svojih zamjenika. Daj nam uvijek predvodnika koji će nas tvojim putem voditi. Upravljaj gospodine narod svoj. Ti si se u svetima svojim vođama naroda očitovao kao liječnik duše i tijela, ne prestani nam davat službenike života i svetosti. Upravljaj gospodine narod svoj. Ti si ljubavlju i razboritošću svetaca svoj narod poučio i zgrađuj nas trajno u svetosti preko naših pastira. Upravljaj gospodine narod svoj. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljestvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svak dan i daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Pomolimo se. Bože, svjetlosti vjernika i pastiru duša, ti si svetog pija u crkvi postavio da riječi upase i primjerom izgrađuje tvoje stado. Daj nam po njegovu zagovoru čuvati vjeru, koju je naučavao i slijediti put koji je zacrtao. Po gospodinu našem, Isusu Kristu Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje, u jedinstvu Duha Svetoga, Bog, pose vike, vikova, amen. Blagoslovio nas sve mogući Bog, sačuvao nas od svakoga zla, priveo nas u život vječni, amen. Blagoslijemo gospodina, Bogu hvala.